uistinu svetski, svetni izgled, svaki svetosti. Tebe je zadovoljno, na apostolnom tijelu i krvu Gospodina našega Isusa Hrista. Kad se dragovoljno predao nam u crkvu, kad zapali, razbuni i dali učenicima svoju govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše zekaveš, ponovno ti zahvali i dali učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na odpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomenu. Tajna vjere. I zahvalimo ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjelo te molimo da nas pričestite vjere i Hristove u sveti sad. Velice dozvoljene crkve svoje širom svijetom završili ljubavi, zajedno sa papom našim Franjom, biskupom našim Matom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše pokojne braće i sestara koje su ušli u radu zasluža i svi koji preminuše u Tvom smilovanju privedi i svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zaverimo biti sudionici vječnog života. Blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, blaženim Josipom njenim zaručnikom, blaženim apostolima i svima svetima koji su živi u Tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Hristu, Tvome Sinu. Po Hristu i Hristovi, po Hristu, tebi pomozu svemogućemu, u jedinstvo Duha Svetoga, slava, čast i slava, u sve vijeke vjekova. Riječ, braći i sestre, često otrcana i potrošena riječ. Da je ponovo otkrijeno, mora imati novo srce, nove blizine, novu ljubav. Jer tu ljubav i tu blizinu i otkrivanje značenja ti riječi ljudi nama molimo večeras. Oče naš, koji jesi na nebesima, čekajući blažnu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Hrista. Lijepo je kralje svoje slave i moći vjekove. Gospod Isuсе Hriste, izrekao si na apostolima i ostavljamo nas u kraju. Molim da daj naši grijehi koje u svoj crkve. Dali da mi je isti, kako je voda tvoja, živiš i krajuješ vjerni i Boga. Amen. Mir, Gospodi, i vas i slavi.
Evo ja vam sam doživio dva koji svijeća glavna mesta pozorno ljudi Jajanače.
Pomolimo se. Vjernosti minuta svoje ljubavi, ukrepi nas svakim montažima, daj nam promilošću živog raspred slozi, po Kristu, Gospodinu našemu. Dočekali smo Uskrs. Hvala na prisustvu i sudjelovanju. U ime svih župnih suradnika te svih župljana izražavam našim župnicima, pa dragi, iskrene uskrsne čestitke. A najbolja čestitka za njega i za sve nas biti, ako ova glazbena slavlja budu poticaj snaga za aktivnije i kvalitetnije uključivanje u život naše župne zajednice. Neka uskrsni blagoslov stiže također i na sve plodove naših ruku, na uskrsna jela koja će župnik nakon završne pjesme blagosloviti, moleći da je preko zajedničkog blagovanja zaživno obnovljenim obiteljskim životom. Još podsjećam, noćas i ovih dana, kada svećenik na kraju mise govori i zapjeva, idite u miru, aleluja, aleluja, mi odgovaramo i pjevamo, Bogu hvala, aleluja, aleluja. Dakle, sada blagoslova svi koji imate cekare i tonore i posude sjelo, ovdje ćete doći naprijed. Napominjem da sutra na Uskrs su svete mise. Ovdje u 8:11, Knežica i Šumet 9:30 i Konovac u 11 sati. Evo, hvala čestitkama i želim svima vama sve da blagoslovimo Uskrs. I ono što nam je poruka ovog Uskrsa da podnesemo svojim kućama. Gospodin s vama. Blagoslovi vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Bože, Ti si to smučilište sluča svoga Sina Isusa Krista, obnovio ljudski rod i cijeli sve vijeri, blagoslovio ovu hranu, svu koji su Tvoji vjernici donijeli sa sobom, da nam budu znak uskrsne obnove. Daj da svi koji budu blagovali, ustavili Tvojoj milosti i uvijek žive kao djeca svjetla i novi ljudi po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodin ušte sluđe svoga Sina, ispunila da Gospodin radoš od kupljenja. Amen. Dao vam da obilujete plodovima svoga rada. Amen. Obdario vas međusobnom ljubavlju i milosrđem prema potrebnima. Amen.